Lijep pozdrav, gledate plavo izdanje emisije Boje zemlje. Upoznajemo vas s običajima i kulturnom baštinom ribarskih mjesta, vodimo na razne ribarske manifestacije i donosimo priče s mora i priče o moru. Ostanite s nama i pogledajte što smo danas pripremili. U današnjoj emisiji donosimo. Bili smo u lovu na lignje. Lagur Istarski švoj dodijelio odluke o odabiru projekata u sklopu natječaja za mjeru 7 i mjeru 2. Dan smo proveli u Budavi. Iako je sezona lova na lignje pri kraju, mi smo ih ulovili dovoljno za večeru. Krećemo! Marcel i Beppo danas nas vode u lov na lignje. Kraj veljače one se lagano povlače u dubinu u hladnije. Ipak krećemo s nadom da ćemo se doma vratiti s nekim ulovom. Danas smo lipo došli u Budavu, to da imam ja barku i danas ćemo probati uloviti malo kalamari. Mada što jun je pri kraju, ali se šperamo da ćemo magari za jedan rižotčar nabrati. Trenutno smo u velikem portiću i od tuda partimo prema vanka, valu po valu, provivati i onda ćemo vidjeti koje će u plitken, duboken, kad su nas iskrili, da će donesemo doma, da imamo škužu, bi se reklo. Pa odlazak na more, po meni, prvo moramo biti svjesni da imamo jedno najljepših obali. Što se tiče Jadrana, što se tiče cijelega svijeta. Imamo tako lipo razvedenu obalu da je to milina. Poj na more, uživati, vajk vidiš, ništa novo. Ako čao uloviš, uloviš, ako ne uloviš, ne uloviš. Ali bit svega je druženje s prijateljem, malo razbi briga i zadovoljstvo ako upecamo svega kalamara. I krećemo! Za dana ćemo pokušati na Pesca Fondo, a u sumrak na Panulu. Ja grem na kalamare već jedno 6-7 lit. Prvo vrijeme nisam lovija, tako reći niš. Gledao sam sve druge čao oko mene delaju, ja nanke, nega, dojem doma, pet plus praznim sići. I onda pomalo sam počeo gledati po internetu kako drugi delaju i onda sam počeo ja malo neke druge tehnike isprobavati i počelo se to nešto loviti. U prosjeku kilica bude dnevno i to je za kontentati, se bi ja rekao. Za doma ništa donesti. A i opet čane, treba sad hoditi na more za neke velike izlove. Gremo malo kompanija, ča poisti, popiti, se malo podružimo. Pogled u konobu i svi kontenti. Na more sam počeo hoditi, znači s Marcelom gremo već nika, ajmo reći dva lita, ali ne aktivno, povremeno, znači kako imamo zbog obveza, obveza s delan, obveza s fakultetan i ostalih obveza, znači nekih 4-5 puta mjesečno rivamo poje. Ja najčešće, ali lovim šoto barke, znači preko sondera pogledamo ako je ča šoto, vidimo neku sitnu ribu ili neka kalamara, kako nam pokaže sonder, hitim Pesca Fondo. Pesca Fondo pušća jedno kvarnar centimetri iz gornjega i provimamo, zagamo se malo. Na panelu moram reći da je puno više smo delali, ja i prijatelji smo puno više delali nego na samo znači na mistu, ali na panelu je veći gušt, barem meni osobno. Prve dvije lignje pale su na Pesca Fondo. Marcel i Beppo svaki po jednu. Uloviti kalamara u današnje vrijeme bi treba sonder. Mislim, nije neophodno baš da je potreban, ali ga je dobro imati jer znamo konstituciju doli podmorja, da li je šabija, grota, mulj. Znamo dubinu tla, znamo čak i u današnje vrijeme i temperaturu da vidimo koje zima, jer oni se najviše u hladno vrijeme lovidu. Po teplom vremenu ga se da uloviti, ali jako teško politi. Treja i dosta su duboke, a čim je hladnije vrijeme je kalamar dosta upličen i u kraju. A bez sondera danas jako teško sve to uskladiti, jer barem ko ne poznamo teren, ko lovimo nidi di inače ne lovimo, onda moramo vidjeti, aha, doli je šabija,
uvali, znači tu vjerovatno mu je neko stanište i onda tu provivamo. I čak imamo, može se iskati sitna mala riba, znači priko sondera kao flekicami i onda se forma, se pelje pomalo da se još to vidi gdje je ta mala riba, hiti se u rikverc i onda se zajedno hita doli alat za loviti, varalice, to jest mi ih zovemo pušće, hiti se pušća doli, prva se par put. Ja bih čak rekao moje iskustvo da ne valja previše biti na jednom mjestu. Znači 15-20 minuti i gambjati. Za nazad se mora i opet, znači pasa se 5-6 val, za nazad se opet onaš kudi nisi niš ulovio jer foš je sad došao ili ima volju za, bio mi rekli, za grizke. Jer ako ne, ne grize. Za dobar ulov vrlo je važna dobra oprema, dobri štapovi i pušće. Ja većinom delam na dva pruta, jer meni je lakše zadizat, kalivat, ne petlja se najlon, stariji ljudi dalje deluju na tonju. Meni to, ja sam prvo vrijeme počastim delati, ali sam vred da bio odustar je puno lakše i jednostavnije delati na štap. Štap za kalamare treba biti, ja gledam barem s barke, da mi je kratak, 1,60 m, 70 m, to mi je neka veličina. I mora biti dosta elastičan ili mekan bimo rekli, jer da će prije osjetiš kalamara kad ti ulovi, da nije pretrd. Ja koristim većinom varalice japanske, ja s hrvatskima ne delam, delam sa hrvatskim samo po škafondima jer su odlični. Tuhe imam ovako lipo složene. Znači boje svakakove, veličine svakakove, od proizvođači svakakovih, bitno je biti uporan. Znači ovo su tipične varalice za delati na fondo. Znači olovo ili dolipeška fondo i gori jedna pušća ili tiga varalica. Ove manje zovu tataki, to su kao ti Japanci tako reći. Stavi se pjombo ovisno oko rentu, da nas jako ne nosi i to te imamo s druge bande. Imamo varalice što sam prije spomenula za panulu. Znači kad se poteže panula, to ja stavim na početak jednu panulu kad gre dimboko, a uzada stavim plutajuću panulu iz razloga jer ako grem jako blizu s kraj, gdje je 2-3 metra, ako imam obe dvije panule kad gredu dimboko, kad tonu, previše zagančiva i onda ne moram delat, moram hoditi u rikvers, tornivat se i to mi iziskuje puno vremena i onda više volim tako da sam se navadio. Jedan mali predvezić za ovu čatone i uzada plutajuća da, je, da mi je barem jedno metro i pol dalje od tepara. Lipo tu beto. Iako se nismo jako morili, svejedno valja malo odmoriti. Domaću spežu, naravno. Eko, sada smo se jedno malo formali, aš moramo malo počinuti, smo već i kalamarima dosadili, sad ćemo malo poisti domaćih kobasic, malo domaćega zarebnjaka. Imamo to te domaći sir od naše Vesne Zloborike. Sad ćemo poisti, ćemo popiti, malo počinuti i onda gremo dalje u akciju da još kako ga ulovimo. Nastavljamo još malo na peškafondo. Ali tu nema baš previše sreće pa se prebacujemo na panulu. Polako uz obalu pala su još tri komada. Pao je i mrak pa se spremamo za odlazak. Eko nas, došli smo u kraj. Dan je bio dobar, počeli smo prvo sa
delati na fondu za te kalamare. Počela se bližit noć, onda smo malo pošli na panulu. Ulovili smo oko kilice kalamari, još što se vidi da je sezona pri kraju. Malo su se povukli u dublje, ali nam je nije jako zapačivalo, ipak ništa ćemo doma donesti. Za jedan rižot će biti. Moramo biti jako zadovoljni, ništa smo ulovili, vrijeme smo zgubili, podružili smo se i to bi bilo to. U nastavku donosimo priču o podvodnom ribolovu. Video zapise nam je ustupio Vedran Viteza, mi smo složili kratku priču. Uključite se vi u kreiranje sadržaja emisije Boje zemlje. Šaljite nam vaše fotografije i videozapise iz ribolova, mi ćemo ih rado objaviti u emisiji. Vaš oglas može biti objavljen u sklopu emisije Boje zemlje. Javite nam se na mail marketing@bojezemlje.hr ili putem društvenih mreža. Laguristarski švoj dodijelio je odluke o odabiru projekata u sklopu natječaja za mjeru 7 i mjeru 2 iz lokalne razvojne strategije u ukupnom iznosu od gotovo 11 milijuna kuna. Koliko uspomena čuva ovo odmaralište čija je uloga već više od 50 godina okupljanje djece s područja Pazinštine kako bi uživali u ljetnim radostima? Odmaralište Špadići u Poreču uskoro će dobiti novo ruho. Do kraja godine planira se početak radova na njegovoj obnovi. Projekt vrijedan 4,7 milijuna kuna jednim će se dijelom financirati sredstvima iz Lagur natječaja lokalne razvojne strategije u ribarstvu za mjeru 7. Preostali iznos osigurat će grad Pazin i općine sukladno suvlasničkom udjelu. Ova zgrada ima puno emocija kad o njoj govorimo, jer je tu veliki broj Pazinjana prošao kroz ljetovanje ovdje u Špadićima, naučio plivati, stekao nekakva prijateljstva,
pa i ja sam dolazio tu kao dijete, kao osnovnoškolac. I moja djeca su dolazila, evo baš sam bio pogledat sobu u kojoj sam se nalazio, bilo je to više soba, ali evo, za neke me vežu posebno uspomene, pogotovo kad sam bio prvi put ovdje, a i prijateljstva koja sam stekao tu su jako, jako vrijedna i dan danas ih evo njegujemo. Očekujemo da bi početak radova bio u ovoj godini, nakon što to potvrdi Ministarstvo poljoprivrede, odnosno Agencija za ribarstvo. Kroz našu dinamiku koju smo predvidjeli, iduće godine bi već u ljeti djeca mogla dolaziti ovdje. Ono što je jako bitno da će imati dodatne sadržaje, to je edukacija vezano za more i sve ono što živi u i oko mora, i na taj način osigurat ćemo ovom objektu da može raditi cijelu godinu i da se cijelo vrijeme mogu provoditi edukacije, a važnost je i dalje ona ista, a to je znači stvaranje nekakvih novih navika, stjecanje prijateljstva, ali i usvajanje naravno novih znanja vezano za more, morskih proizvoda, morskih plodova i sve ono što se veže uz život na moru i uz more. Odmaralište Špadići jedan je od 8 projekata za koje su u Poreču dodijeljene odluke o odabiru u sklopu natječaja za mjeru 7 i mjeru 2 iz lokalne razvojne strategije u ribarstvu Lagura Istarski švoj. Danas se nalazimo ovdje gdje smo donijeli odluke u visini od 11 milijuna kuna, a ukupna vrijednost sigurno je i veća, odnosno blizu 20 milijuna kuna. Bitno je ovdje iskazati da su sve potpore i odnosno odluke koje su danas dodijeljene 100% financirane. I sigurno da je veliki dio tih, svaki projekt je bitan sam po sebi, ali kao cjelina je još bitniji, s obzirom da je to u velikom dijelu direktna pomoć samom malom ribaru, kako bismo rekli. Puno tih mjera koje su danas ovdje iskazane sigurno čekaju još potvrdu Ministarstva poljoprivrede, odnosno Uprave ribarstva, ali definitivno vjerujemo da smo sve dobro odradili i da će te mjere biti, odnosno odluke, da će biti kao takve isto tako prihvaćene. Ovdje moramo istaknuti, bismo rekli, mjere koje, što se tiču sufinanciranja obnove, bismo rekli, ribarnice, što se tiče samog Poreča i grada Pazina, koje sigurno imaju obvezu, znači 60% na tim lokacijama mora se prodavati naši domaći proizvodi, znači riba i riboprerađevine, i samim time, kao što sam rekao, u ovo vrijeme kad je tržište ribe, općenito tržište kao takvo je nepostojeće, sigurno je to direktna pomoć. Evo, danas smo prisustvovali jednom iznimno lijepom i vrijednom događaju za lokalnu samoupravu i za ribarstvo u cjelini. Prisustvovali smo dodjeli potpora lokalne akcijske grupe u ribarstvu korisnicima tih mjera, mjere 2 i mjere 7. Vidjeli smo, danas je dodijeljeno ukupno skoro 11 milijuna kuna sa intenzitetom potpore 100%, što je izuzetno rijetko kod europskih fondova da je tako visoka potpora. Druga velika vrijednost ovih projekata je da su oni izašli iz potrebe lokalne zajednice, tako će se urediti interpretacijski centri, prezentacijski centri za posjetitelje u kojima će se valorizirati naša vrijednost podmora, ribe, mora i svega što imamo i zaštita okoliša. Uredit će se dvije gradske ribarnice u Poreću i u Pazinu, nabaviti će se specijalizirana dostavna vozila, a sve to zajedno povećat će potrošnju ribe na način da riba bude dostupnija svim korisnicima, jer je svima jedan zajednici cilj da se što više ribe troši i da naši građani konzumiraju. Kroz mjeru 7, odnosno za promicanje ribarstvene, akvakulturne i pomorske baštine, Lagur Istarski švoj financirat će 4 projekta s područja gradova Poreča i Pazina te općina Tarvabriga i Vrsar u ukupnom iznosu od 7,6 milijuna kuna za dječje odmaralište Špadići, centar za posjetitelje La Mula de Parenzo, multimedijski centar More More te interpretacijski centar Ribarska kuća Santa Marina. Naše trgovačko društvo Monterlonde OO prijavilo se sa jednim projektom koji predstavlja u stvari očuvanje bogatog nasljeđa, a to je ribarstvo na području općine Tarvabriga, točnije u Santa Marini. Ovim projektom zapravo htjelo bi se na mjestu stare zadružne ribarske kuće napraviti jedan novi, veći projekt koji bi
predstavljao očuvanje ovoga što sam sve rekla. Znači, jedan muzejski prostor, to bi bilo smješteno u sadašnjem dijelu ribarske kuće, znači to je jedan sadržaj. Drugi je interpretacijsko-prezentacijski dio, znači gdje bi se suvremenom tehnikom, odnosno tehničkim dostignućima, posjetiteljima uspjelo prikazati i da sobom ponesu jedan doživljaj o tome šta je ribarstvo, povijest ishrane na tom području i da obogate svoje doživljaje. I treći dio je, odnosno treći element u sinergiji toga projekta je jedna dinamička osnova, znači da bi se nekakvim dodatnim još aktivnostima radilo na samo održivosti tog projekta, odnosno da bi se mogao održavati sam. Evo, grad Poreč opet punom parom, evo pred nekoliko dana bili smo baš rekli konkretno svaki tjedan jedan projekt, evo danas dva projekta su financirana konkretno iz Europske unije, dakle u 100% financiranju, radi se o prezentacijskom centru La Mula de Parenzo i rekonstrukcije kompletno naše ribarnice ovdje u Poreču. Ja vjerujem da je to i mi svi ovdje koji smo radili na tim projektima vrlo važni za grad Poreč. Činjenica je da smo malo sačekali i smo htjeli dobiti upravo sufinanciranje iz inih sredstava, a da ne trošimo isključivo naš gradski proračun, a u konačnici dižemo svijest svim našim građanima, ali i svim našim posjetiteljima o onoj našoj bogatoj ribarskoj tradiciji, ribarskoj povijesti, kako u Poreču, tako i Istri. Za mjeru 2, odnosno za ulaganja u prodajna mjesta, kušaone i nabavu vozila za proizvode ribarstva, u ukupnom iznosu od 3,3 milijuna kuna, Lagurisarski švoj dodijelio je odluke za preuređenje i opremanje ribarnica u Pazinu i Poreču, te nabavu dva specijalizirana dostavna vozila za proizvode ribarstva i akvakulture. Evo, znači, nakon 2-3 godine natječaja konačno smo dobili 347 tisuća kune bespovratnih sredstava u 100% iznosu za preuređenje i adaptaciju ribarnice na našoj gradskoj tržnici u Pazinu. Time će se bitno povećati kvaliteta ponude lokalne svježe ribe, a time isto i puno će nakon toga biti i jedan dio zdravije prehrane našeg stanovništva. Evo ako, taj projekat je za nabavu tog dostavnog specijaliziranog vozila. Cilj tog projekta je kako povećati potrošnju, odnosno konzumaciju ribe na teritoriju našeg Lagura, a i šire, i na domaćem i na inom tržištu. Jedan od glavnih ciljeva je prodavati, odnosno ući u dječje vrtiće, ući u škole i u staračke domove, da povećamo i tu kulturu konzumacije te ribe, zato što naša riba, mislim, prvo imamo je, drugo je jako kvalitetna, je bolje da se troši u tim ustanovama naša domaća lokalna riba, nego da se konzumira neka uvozna zamrznuta riba. Evo, kao što sam rekao i prije, samo u tom dijelu našeg Lagura, to znači od Mirne do Limskog kanala, samo moja tvrtka SIC otkuplje jedno 3000 tona svježe ribe od tih lokalnih ribara. Tako da pokušavamo da i ribari nemaju, da tako kažem, problema u smislu prodaje, otkupa i distribuciju te ribe, i da povećamo tu kulturu potrošnje, jer kao sam rekao, kao mediteranska zemlja, malo ribe trošimo. Prodajna mjesta će imati obavezu uključivanja minimalno 60% lokalne svježe ribe u ukupni asortiman, a dostavna vozila dostavu lokalnih proizvoda ribarstva na adrese odgojno-obrazovnih ustanova koje se nalaze na području Lagura Istarski švoj. Sve aktivnosti koriste jedinstveni vizualni identitet, što dovodi do jačanja prepoznatljivosti i unapređenja lokalnih proizvođača i proizvoda ribarstva i akvakulture. Svi će odobreni projekti imati obavezu koristiti taj logotip.
Stigli smo do kraja emisije Boje zemlje. Pratiti nas možete i na našim društvenim mrežama i službenoj stranici www.bojezemlje.hr. Svi video prilozi i sve emisije dostupne su i na našem YouTube kanalu. Vidimo se za tjedan dana u istom terminu. Lijep pozdrav!